I pozdrav svima ljudi ovdje Serbian Gamer 007. Danas smo na samom Minecraftu i snimat ću uvodni klip. Znači na mom YouTube kanalu ću snimati razne igrice, tutoriale, Minecraft i tako to. Na samom Minecraftu ću isto. To će biti to za ovaj uvodni klip. Dakle, vidjeli ste, instalirat ću još neke igrice nove i snimat ću. Ćao ljudi!